Moja majka je slavila 68. rođendan, pa smo sestre i ja odlučili da je povedemo na mini turu po sjeveru Crne Gore. Želja je bila da obiđe kanjon Mrtvice, što smo odredili za našu početnu destinaciju. I uživali smo. Ovo mjesto je toliko lijepo da sam već pričao o tome kako je ovdje neki hobit ili gospodar prstenova recimo mogao da se snimi. Vodopadi, prelijepa boja rijeke, nismo bacali smeće, a prolazili smo i putem koji je vojska probijala, što dinamitima, što čekićem, kako bi spojila dva sela, Velja Duboko i Mrtvo Duboko. Uveče smo pošli na večeru, a majke smo pripremili još jedno iznenađenje u vidu torte. Sada vam pokažem gdje smo bili smješteni. U pitanju je mjesto Sunny Hill Cabins u Kolašinu. Prelijepo ušuškano na divnoj lokaciji, predivan pogled. Sjutra ujutru uputili smo se putem preko Pljevalja ka Đurđevića Tari. Tamo smo išli na rafting, prvi put zajedno kao porodica. Kako je mjesec septembar, odnosno kraj septembra, vodostaj nije bio toliko zanimljiv, nije bilo puno brzaka, ali nama je provod bio fantastičan. Naravno da sam morao i da se bućnem ovdje. Daca i Goca su izrazile želju da isprobaju po prvi put u životu zipline i iskustvo je bilo fantastično. Posljednji dan našeg boravka u Kolašinu ostavili smo za jahanje konja. To je bila majkina želja, obzirom da je u mladosti često jahala i išla na trke, tako da reklo bi se da je rođendan prošao super.